Dobro večer, dobro jutro, dobar dan. Ovisi kada gledate. Ja sam Mili Marušić, a vi gledate Mili Dnevnik. U novoj epizodi donosimo. Ovako velika kamenja, to je bilo kao... Ja govorim, ne, ja ću biti svako, kako si izvrlo, Osjećate li se siguran s ovoliko mogućnosti zaraze ovdje koju nalazim? Osjećate li vi kao mještanin sigurnost ovdje? Pa ne možeš osjećati sigurnost ako je to organske tvari koje se bacaju, tu će biti milijarde crvi. Ček. Pretpostavljam da je to sanirano onaj, na stručan način. Ne bježim onaj, od toga da vidim da li je to voda koja truje naš narod ili je to stvarno onaj voda koja može ovaj teći. Vreć. Kako komentirate recimo to što je svakodnevno, znači od crvene, bijele boje dolazi? I kao što ste vidjeli u najavi, ponovno se vraćamo na prvi dio dnevnika. Vraćamo se na mjesnu zajednicu Trn. Područje gdje smo nedavno locirali veliku količinu biološkog otpada životinjskog podrijetla. Nakon naše reportaže u kojoj su sudjelovali naši sugovornici Marija i Mile, došlo je do velike priče. Došlo je do određenih institucija, inspekcija, policija, svi su izašli na teren. Uklonjen je jedan dio toga otpada, ali nije trebalo dugo čekati. Nikad do kraja ne završe svoj posao. Nisu našli nešto što im je bilo pred nosom. Jedna velika hrpa mesa, nekoliko paketa spakirana. Našla ih je Marija. A kada je otvorila, sad vidite kako se muhe ugojile. Nakon ovoga, koronavirus na području mjesne zajednice Trn će biti nula. Pogledajte. Platno je bilo preko ovoga i kamenje, ova ovako velika kamenja, to je bilo kao... Ja danas govorim onaj... Šta je podobno? Ja još me ne da dirnuti. Ja govorim, ne, ja ću biti isto ovako rukavice izvadila, kad sam na s ove strane. Ovo je vam u dnešnju. Samo oprezno. Ovo je bosa. Da, ovo. Makne sa to. Ne. A znači kada vidim i malica na putu. Isto je kupa. Muhe se ugojile, kakve su? Evo vidiš ovo tamo, šta ovo piše? Aha. Mokra je da ne razumije. Ja. Ovo je kuvano pečeno meso. Aj, daćeš mi... Mislim da i ono... Aha. Šta ćeš? Daćeš mi taj. Koje? Ovo? Mhm. O šurkavice tamo. Neće, treba se zasa. Pa za magaz tu da ti. Šta je ovo? A nije ovo neki kruh ili nešto. Znači šta je ovo? Evo da niste grablje pa ćemo razvoriti. Pa ovo. Ovo. Nešto jedan dana.
A čekaj, čekaj, ti samo ja ću, pa ćemo probati da stvari. Daj, vamo ja ću skalupiram da stvari. Samo odmakni tamo, nemoj nad mesa. Pusti se. Što je komada? Nema ispod toga. Evo ti grablje duže. Ovo mislim otkruvam. Evo. Puna crna vreća. Isto me. Leto. Ekstra. Ja ne znam ovi svadbeni saloni od koga oni uzimaju. Puna vreća. Eto. Naš verziju. Ovdje postaje preopasno. Evo, ček. Kontaktirali smo i predsjednika mjesne zajednice Trnmak Jelića. Trebao je biti na sastanku čelnika HDZ-a Širokog Brijega. Ali brzo je došao. Nije se dvoumio, došao je na svoje područje, da vidi o čemu se radi. Ostao je iznenađen, šokiran. Nije mogao ni sam vjerovati. Pitali smo ga brojna pitanja vezano za ovaj biološki otpad. Pitali smo ga zašto Ugrovača mijenja boju. Maka nam je puno toga rekao. Ostalo, pogledaj. Gospodine Jeliću, nalazimo se na novoj lokaciji gdje smo pronašli još veće komade mesa zapakirane u par kutija. Što ste poduzeli po tom pitanju s obzirom da se ova situacija već 3 dana razvukla, dolazila je inspekcija, dolazila je policija nedavno, evo upravo i danas. Što ste vi kao ispred mjesne zajednice poduzeli po ovom pitanju? A dobro, ja kao predsjednik mjesne zajednice odšao sam u policijsku postaju i prijavio ovaj neljudski čin koji rade ljudi za koje ja nemam riječi. I jučer smo izveli bager koji je donekle sanirao ono što je bilo, one kosti i ono meso, međutim... Znate li gdje su otišle možda te kosti? Vjerujem i ne znam. Gdje su otišle, ja smatram da ljudi koji su to radili, da su stručni... Mislite da su ih zatrpali ili su odnijeli kosti negdje? Vjerujem mi ne znam, ja nisam bio tu čitav dan, bio sam u Livnu, tako da... Ali su me zvali telefonski i rekli su da je to odnešeno u nekim kesama, vrećama, nemam pojma. Gdje ja pretpostavljam da je to sanirano na stručan način. Osjećate li se siguran s ovoliko... mogućnosti zaraze ovdje koju nalazim, osjećate li vi kao mještani sigurnost ovdje? Pa ne možeš osjećati sigurnost ako je to organske tvari koje se bacaju, tu će biti milijarde crvi, bolesti. Narod je uplašen i samom ovom pojavom ove gripe, plus toga ovo meso zatrovano, to može izazvati još teže bolesti, ne znam, nisam sad stručan. Trenutno ovdje na području MZ Trna veća je opasnost od ove zaraze nego od koronavirusa. Pa slažem se, mili, slažem se, ali evo, mi ćemo, kao mjesna zajednica, ja sam tek 7-8 dana ustoličen, ajmo reći, kao predsjednik mjesne zajednice i poduzet ćemo sve mjere da ovo dovedemo u red, da saniramo i da više se ovo ne događa. Jednostavno, ovo nema smisla. Možete li otprilike reći o kakvim mjerama govorite? Pa mislim da treba doći stroj koji će ovo lijepo uravnati, napraviti korito rijeke, odnosno nasip, kako Bog zapovida, i dovest ćemo ga u
priliku da to ljudi šetaju ovdje, a ne da gledaju ove stvari koje su stvarno... Dosta mještana je prigovaralo i na boju Ugrovače. Kako komentirate recimo to što je svakodnevno, znači od crvene, bijele boje dolazi... Kako na to gledate? Kako ću komentirati? Očito tu ta boja se ne stvara sama od sebe. Boja dolazi odnakle. Crvena boja znamo da najvjerojatnije dolazi od ove jalovine boksta, a ova bijela boja sve su prilike da to dolazi iz naše ove tvornice. Sad, kolika je tu zagađenost, ne znam. Evo, ta voda se nosila na analizu. Gdje je to, dokle, da li je to zatrovano? Jeste li vidjeli analizu tu? Molim. Jeste li vidjeli možda tu analizu? Ja osobno nisam. Hoćete li zatražiti možda da vidite kakvi su rezultati? Najvjerojatnije hoću, ja. Zašto ne? Ne bježim od toga da vidim da li je to voda koja truje naš narod ili je to stvarno onaj voda koja može teći ovom... Evo stvarno vidimo u zadnje vrijeme dosta mještana stvarno daje podršku kvalitetnom radu bijesne zajednice u interesu za bolju budućnost svoje djece i svoje obitelji, da ovdje ostanu žive, da ne idu dalje. Tako da nadamo se da ćete imati od njih podršku, da slobodno, bez razmišljanja odradite te neke stvari i skrenete na probleme koji se nameću već godinama ovdje. Pa da, evo, rekao sam da ćemo mi nastojati da mjesna zajednica Trn bude lijepa, a ne da se od nje stvara deponi ili evo šta već doživljavamo. Probat ćemo sve urediti ukoliko se može. Da. Hvala gospodine Jeliću i sretnu daljnju radu vam želimo. Volim lijepa. Nakon što smo prokopali novo lokacijsko područje i vidjeli puno toga, nakon što nam je predsjednik mjesne zajednice kazao još više, stigao je kraj ove priče. Sve za sve. Ali, kao što smo rekli, nećemo vam mi rješavati problem. Rješavat ćete ga vi sami. Ali ćemo vam mi pomoći tome. Živim. A je žena prava da...